Pop je zaista fanatik, uvijek je non stop, od kad pamtim, bio je vezan u sport, uvijek je nešto pisao, izrazivao neke članke, skupljao sportske novosti i sva izdanja glasnika Turopolja ima doma, veliku arhivu i zaista nije propustio valjda ni jedan značajni sportski događaj. I nikad. Davor Štuban sigurno je obilježio velikogorički sport, turopoljski sport, sport Zagrebačke županije. Od prvih početaka, dakle od samog osamostaljenja, od formiranja grada Velike Gorice, Davor je bio uključen i u formiranje zajednice sportskih udruga grada Velike Gorice. Davor je bio, to sam nekoliko puta rekao, jedan od zadnjih romantičara u našem sportu, čovjek koji je sport doživljavao na sebi svojstven način, čovjek koji je ne samo govorio o sportu na poseban način, on ga je opisivao, brojna su njegova djela u kojima se doticao ne samo našeg velikogoričkog i turopoljskog sporta, nego sporta i općenito. Dugi niz godina rada u sportu, savjeta, pisanja, jednostavno on je živio sport, ono što se kaže, punim plućima. Imao je neku viziju, imao je svoj stil, dugogodišnji je bio i da kažem sportski novinar, pratio je sport i kroz pero. Davor je volio sve sportove. Naravno da je njegov život bio najviše vezan uz nogomet, od rodnog kluba Mrazdina preko naše Velike Gorice. Naravno, sa romantičnostom je pričao i o starome radniku. Kao i svaki rođeni Mraclinac, Davor je imao jedan posebni senzibilitet prema svom rodnom mjestu. Volio je Mraclin, međutim, Davor je u svom sportskom razmišljanju bio puno širi od te lokalne razine. Njegov omiljena ljubav bio je Juventus, njegov neizostavni fan. Ja dan danas čuvam na ovim našim ključevima od ovih novih prostora zajednice jedan privjesak koji mi je ostao od njega, kažem, sa Juventusom, i to mi je ono jedno sjećanje koje ću držati dugo kod sebe. Pa ovaj prostor u kojem se mi nalazimo, to je dugogodišnji san Davorov, kojeg smo mi komentirali jako puno puta. Tako je imao ideju da se osnuje jedan muzej sporta u gradu u kojem bi se prvenstveno skupljali i čuvali neki eksponati i predmeti iz velikogoričkog i turopoljskog sporta. I konačno, preseljenjem u ovaj prostor stekli su se određeni uvjeti i mislim da će biti njemu na ponos ako nas gleda, a vjerujem da gleda s nekih drugih pozicija, da ta njegova ideja bude i realizirana. Dakle, ovaj muzej po našem prijedlogu trebao bi nositi ime Davor Štuban. Praznina je naravno ostalo ovih godinu dana kako ga nema. I sam sam, evo ga, 3 mandata sam bio sa njim, radili smo zajedno, bili smo dosta bliski, proputovali smo puno toga, vidjeli smo puno toga, družili smo se, jako puno ugodnih trenutaka i lijepih sjećanja me veže na njega. Davor i ja smo znali satima i satima pričat o sportskim temama. To su bile, kažem, sati i sati priča, razmišljanja, nekakvih ideja koje smo željeli realizirati, pa tu je bilo čak i sukoba nekih u mišljenjima, pa smo se onda znali i duriti 2-3 dana, jel, dok nije to malo sazrilo u glavama našim, međutim onda bi ipak iz toga nešto iznjedrili i to bi onda ipak urodilo nekakvim plodom. Davora je najviše veselilo ljudi koji su bili u tom sportu. Pogotovo ljudi koji su imali široka srca, koji su sport gledali s one pozitivne strane, s one lijepe strane. Imao jednu dobru crtu, on je uvijek okupljao ljude oko sebe. Ljudi su ga voljeli, ljudi su ga doživljavali kao istinskog zaljubljenika i znalca sportskih događanja, kako u našem gradu, tako i naravno i u njegovom Mraclinu, ali i šire. To s jedne strane sjećam se naravno iznimno tužno, međutim također sam vrlo ponosna zbog ovog priznanja koje je dobio, jer se na taj način zapravo potvrđuje koliki utjecaj ostavio na velikogorički sport i da će zapravo na taj način živjeti u vašim i našim sjećanjima zauvijek.